Priča 24-godišnje Josipe iz malog mjesta kod Velike Gorice nikoga nije ostavila ravnodušnim. Brine se za bolesnu obitelj, studira veterinu, radi, a na fakultetu Zagreb putuje autobusom. Kako bi što lakše prebrodila teške životne uvjete, najprije joj je anonimni mladić darovao automobil, a onda se kotač dobrote nekako zakotrljao. Priča o dobrim ljudima iz Hotnje i Maja Oštroflis. Iznenađenje, kaj kaj. Ti tvojiš? Ja. Nema suza. U potpunom šoku, na rubu suza, Josipa je sramežljivo prihvatila automobil koji je dobila na dar od anonimnog mladića. Dobila je auto, da. Draga Josipa, najtrubiti, nego evo, ja ti dajem još 2000 kuna koje je naš anonimni gospodin mladi, naš dragi prijatelj, poslao sa autom. S tim ćeš si platiti prijepis koji ti košta onak par sto kuna i ovo ostalo za kuću, za kaj vam treba, eto. A obitelj Pavušek itekako treba pomoć. Josipa se u teškim životnim uvjetima brine o četveročlanoj obitelji, ocu koji čeka operaciju, mami i bratu osobama sa posebnim potrebama. Da to nije idealan život 24-godišnje studentice veterine, zna i Marija, čija je udruga prva uskočila u pomoć. No, nisam uopće morala puno razmišljati, jednostavno jednoglasna odluka u VG Legacyu je bila da taj automobil ide Josipi. Priča je brzo odjeknula Hotnjom, malen mjestom u blizini Velike Gorice. Studentica koja sada može na fakultet iz udaljenog sela, njihova je susjeda. Emocije je teško skriti. Dobra je i, mislim, marljiva je i eto, sirotina, ali Bog dragi se pobrine. Da ima dobri ljudi, da je pomogli. Uvijek u teškim vremenima ima dobrih ljudi i ti ljudi se uvijek pokažu. Josipa i njezina obitelj zahvalni su svima koji su do sada pomogli i onima koji nastavljaju to činiti. Međutim, pred kamere o svojoj situaciji, o cijeloj ovoj priči koja je ujedinila ovo malo mjesto, nisu htjeli pričati. Skromna je Josipa, ali ljudi koji su joj odlučili pomoći. Svi redom žele ostati anonimni, ali njihova djela govore za sebe. Osim automobila, plaćen joj je trošak polaganja vozačkog ispita, popravljeni su i dijelovi automobila, a obitelj je dobila i 5000 kuna za uređenje kuhinje. Za vikend im u posjet stiže vlasnik građevinske tvrtke koji će pomoći u obnavljanju trošne kuće. I ne misle stati na tome. Frizeri, ljudi koji imaju teretanu, autopraonu i tako, te neke sitne, a zapravo velike stvari. Josipa je jedna vrijedna, zaposlena djevojka i mislim da je ovo samo jedan vjetar u leđa, jedan mali poguranac, kako mi to volimo reći, i to je to, ona dalje može i hoće sama. Sama uz malu podršku drugih. Josipa to i zaslužuje.